Razgovaramo s hrvatskom zastupnicom u Europskom parlamentu Marijanom Petir, na čiju inicijativu na današnjem STOA panelu Europskog parlamenta u okviru rasprave o baterijama za održivu budućnost sudjelovao profesor Ljubomir Majdanđić. STOA panel dio je istraživačke službe Europskog parlamenta za znanost i procjenu novih tehnologija. Zastupnice Petir, članica ste STOA panela. Kako ocjenjujete vaš doprinos razvoju znanosti, istraživanja i inovacije u ovome sazivu parlamenta? Prije svega smatram da svi zastupnici koji su članovi STOA panela su u maloj prednosti pred drugima zbog toga što prije nego se bilo koja zakonska inicijativa pojavi u parlamentu, STOA panel provodi istraživanja gdje mi koji smo članovi i članice imamo direktno utjecaj i mogućnost u stvari odabira znanstvenika i projekata koje je potrebno provesti, istraživanja koje je potrebno provesti kako bi se onda za zastupnike pripremio neki zakonodavni akt. Ja sam u stvari STOA panel dovela i u Hrvatsku kako bi se upoznali sa našom znanstvenom zajednicom. Susreli su se sa predstavnicima sveučilišta, Ministarstva znanosti, ali smo im i pokazali svoje centre izvrsnosti i ono na čemu intenzivno radim i što bih voljela da u stvari se nekako u kratkom vremenu realizira je da u bazu podataka STOA panela uđu i hrvatski znanstvenici. Ona je za njih otvorena. Još uvijek nemamo značajan broj znanstvenika koji su se prijavili, ali to je odlična prilika za njih i pozivam ih da se uključe. Evo, to je bio poziv hrvatskim znanstvenicima. Spomenuli ste STOA panel je poseban jer na neki način dobijete i prvi zapravo provodi nekakva istraživanja za nove zakonodavne pakete. Jeste li zadovoljni s novim paketom zakona, uključujući jučer usvojeni okvir za financiranje istraživanja i inovacija putem novog obzora Europa? Pa prije svega moram istaknuti da energetsko-klimatski paket je izuzetno važan. O tome smo i danas govorili na STOA panelu, a onda se tome priključuje i obzor koji upravo za područje klime i obnovljivih izvora energije predviđa iznos od 19 milijardi eura. Ja vjerujem da to jest jedna dobra poruka znanstvenom sektoru, inovatorima, da novca ima i da taj novac u stvari treba iskoristiti na dobar način. I sad smo razgovarali s predstavnicom Europske komisije koja kaže da u stvari je velik problem apsorpcije tog novca za nove države članice, tako da tu Hrvatska mora unaprijediti svoje aktivnosti kako bi u stvari novac koji imamo na raspolaganju za istraživanje, za inovacije iskoristili u punini, jer znamo da imamo znanja u Hrvatskoj i da imamo snažne inovatore. Šteta je da taj novac ne koristimo. Također je zanimljivo reći da u okviru klimatsko-energetskog paketa za kojeg je također STOA pripremala različita istraživanja, mi smo u stvari nekako došli kroz komunikaciju s Europskom komisijom do spoznaja kada bi se godišnje uložilo 177 milijardi eura u javnom i privatnom sektoru u ispunjenje ciljeva klimatsko-energetskog paketa, godišnji rast BDP-a na razini Europske unije bio bi 1%, a to bi generiralo otvaranjem 900 tisuća novih radnih mjesta od 2021. godine u sljedećih 10 godina. Dakle, to nije šala, riječ je o ozbiljnim investicijama, riječ je o ozbiljnim projektima i riječ je o nečem što garantira gospodarski rast i budućnost posebice mladih koji tu mogu naći svoje radno mjesto i zbog toga je jako važno da Hrvatska također se uključi da ozbiljno shvati sve ove obaveze koje smo preuzeli, ali da koristi sve blagodati koje smo osigurali jer je riječ o stotinama milijardi eura. Postignuće je puno. Doveli ste danas ovdje hrvatskog znanstvenika da se uključi i sudjeluje u važnoj raspravi. Čuli smo, doveli ste isto delegaciju u Hrvatsku. Što možemo očekivati u budućnosti? Namjeravate li u sljedećem sazivu parlamenta ostati članicom STOA panela? Pa ja sam i kao članica odbora za poljoprivredu u stvari cijeli taj odbor predstavljala u STOA panelu. To nekako je moj put i s tim se mislim baviti u sljedećem mandatu kako bi radila i dalje u interesu Hrvatske i hrvatskih građana, ali naravno i hrvatskih poljoprivrednika i svih drugih sektora, hrvatskih znanstvenika, hrvatskih inovatora, a svi oni trebaju doprinijeti tome da se u Hrvatskoj stvori okruženje kako bi mladi odabrali Hrvatsku za svoj dom i ostali živjeti na svojoj rodnoj grudi, jer tek tada će Hrvatska imati budućnost. Budućnost Hrvatske je zasigurno u rukama hrvatskih birača na sljedećim izborima. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vama.